أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك أخليت قلبي. Kako biti skrušen namaz? Znači, skrušenost u namazu je jedan od ciljeva namaza jeste ta skrušenost. Ona daje plodove. Samo fizičko obavljanje namaza i ti fizički pokreti, oni ne daju znači rezultat koji se traži od klanjača. Skrušenost u namazu biva, braćo, prvo da čovjek kada stane pred Allaha azza wa džel da zna pred koga je stao. I da je uzvišeni Allah azza wa džel podijelio namaz ili fatihu na dva dijela. I da je to u stvar razgovor njegov sa stvoriteljem te barek ve taala. I da je čovjek na tom mjestu i u tom položaju najbliži svome stvoritelju. I da je to temelj njegove vjere. I da to ako obavi ispravno, da će mu i druga djela biti ispravna. Jer prvo zašto će čovjek biti pitan na sudnjem danu je namaz. Znači da staneš, robe moji, kada stao pred Allaha, da znaš prvo što će te Allah pitati na sudnjem danu i o čemu će te pitati jeste šta? Jeste namaz. I znači ovaj moj ibadet koga činim, ja će biti pitan za njega. I on mi je uvjet za ispravnost ostali moji djela. Potom da čovjek odstrani sve ono što će ga ometiti. Da tako? Prvo djecu, znači pripremiš djecu, odvojiš na stranu, pripremiš i nahraniš dijetema, znači sve što te može ometati, ugasiš sebi telefon ako znaš da ti često zvoni, znači sve što bi te moglo ometati, isključiš van. Jer braćo, čovjek ne može čovjek biti koncentrisan ako ima nekakav faktor koji ga ometa sa strane. Bilo gdje. U namazu, u predavanjima djeca trče, izlaze, letaju vamo, galame, pričaju sa roditeljima, nema tog predavanja ništa. I tu nema koncentracije. Ometaš i sebe i sve one koji su kod tebe. I dovoljno da ti jedna riječ ili dvije riječ da ti promaše onoga što je predavač govorio, neš razumjeti pola stvari nakon toga. Ili ćeš i pogrešno razumjeti. Čovjek mora biti skoncentrisan, znači, i mora ozbiljne stvari zahtijevaju ozbiljan ambijent. Nema namaza gdje trče pored tebe djeca i gdje djete jedno plaće, jedno udara drugo djete, ti samo čekaš da preselamiš da kažeš šta vam je Allah, vam se smilu. Nema tog namaza. Znači, moraju se svi ti faktori koji čovjeka ometaju odvojiti na stranu. Jel u redu? Dakle, to je druga stvar. Treća stvar da čovjek klanja po sunnetu. Kako je poslanik sa svem klanjao? Da smireno klanja. Ne da samo sklepeta taj namaz, nego znači da je zaista klanja, da svaki njegov pokret bude znači na mjestu i da svaki njegov pokret bude odmjeren. A nikako znači da to bude samo znači forma ili da klanja znači teško mu određene stvari da radi, teško da sjedi tavoruk, teško mu ovo, težak mu ovaj sunnet, i na kraju znači svede ga na znači one osnovne pokrete. I na takav način i onda voli Allah azza wa džel da mu dadne da bude skrušen u namazu, da mu dadne tu skrušenost. I čovjek se bori, ponekad će namazu biti bolji, ponekad će biti slabiji. Ali je to stalna ta borba znači između njega i šeitana. Ja mislim da ima knjiga na našem jeziku od Saleha Munadžida o skrušenosti u namazu. Da su 33 puta i načina da čovjek bude skrušen. Tako nešto ima. Sjećam se da je to prevedeno na naš jezik. Ako nije Jasmin Hačkadinović to preveo, koja je već preveo, uglavnom knjiga je korisna, pa jer Salih Munadžid je poznat kao znači, Vestandarija, pa ako budete mogli nabaviti tu knjigu, to je dobra knjiga, znači da čovjek kako da se, jer ti moraš imati put i način kako da dođeš znači, do te skrušenosti. Pa tako? A ako čovjek ne upotrebi te faktore, sigurno da neće biti. Yes. Ako ima, evo, znači... Ukucajte možda tamo na... Progooglate malo. Progooglajte tu tematiku skrušenost u namazu i ne napišite mu nečit skrušenost u namazu, možda vam negdje izleti i to će vam koristiti u dovoljnu pomoć.